Velika investicija, odnosno veliki plan Toplice i dom za starije i nemoćne osobe, hoće li onda to biti među vašim prioritetima? Naravno, kad govorimo o Toplicama, govorimo o geotermalnim potencijalima. Znači, geotermalni potencijali i u vremenu dok sam bio župan, mi smo napravili čak za Osječko-baranjsku županiju studiju potencijala geotermala. Imamo ih i realiziramo sada dalje u to kroz realizaciju kako zakonski naši okviri i nalažu. Ogromni potencijali leže u cijeloj Podravini, skroz do sjevera Hrvatske, u geotermalima. Geotermali su budućnost ne samo u smislu bavljenja turizmom, toplicama, zdravstvenim turizmom, nego energetskom smislu. Potpuno čista energija, energija koja može zamijeniti postojeće energente koji su i problematični zbog ekologije i problematični zbog same cijene. I definitivno potpora tom projektu, to je kroz projekt Sjever potpisano, jedan od 6 projekata koje je potpisano za, za sve županije, to je za područje koje spada u projekt Sjever, kao što je i projekt Slavonija, Baranja i Srijem, tako i projekt Sjever. I taj projekat će se naravno realizirati, mi ćemo ga apsolutno poticati, podupirati, ali moramo biti svjesni jedne stvari. To je ozbiljan projekat, to su ozbiljni novci, ozbiljna investicija i zahtjeva neko vrijeme da se to realizira. Ali je to budućnost, kao što je budućnost oko nas i u Virovitičko-podravskoj, koliko znam jako puno se po tom radi, Osječko-baranjskoj, tako naravno i Koprivničko-križevačkoj županiji. Apsolutna potpora tome i naravno ćemo se s tim baviti. Kao što sam rekao, 17. travnja briga za brzu cestu, briga za Podravku, briga za Sveučilište Sjever, a briga i za geotermale, preuzimamo mi i to ćemo realizirati.